otvaramo i počinje radom prva faza, a već idući tjedan počinju radovi na drugoj fazi. I kad se cijeli objedinjeni hitni bolnički prijem završi, to će biti površina od 2700 metara kvadratnih. Odjel je novi, najsuvremenije opremljen i mi možemo na njega biti ponosni. I osobito zahvaljujem našem županu koji zapravo funkcionira kao član našeg tima. Ali energija i volja koja ravnate i njegov tim imaju u rješavanju ovih akutnih problema unutar KBC-a je uistinu, čovjek ne može ostati njem, ne može ostati tih, ne može ostati razgraničavajući nadležnosti državne, županijske ili lokalne. U konačnici sve su to naši pacijenti. Imali smo radni sastanak vezano za CT. Jučer smo imali radni sastanak sa zamjenikom ravnatelja gdje ćemo umrežiti cijelu mrežu Splitsko-dalmatinske županije, domova zdravlja, gdje bi, reći ću, centralna točka bio ovdje KBC. Župan je govorio o dva nova CT-a. Doista, mogu vam ih s ovog mjesta i obećati. Oba u području Splitsko-dalmatinske županije i oba u području primarne zdravstvene zaštite. Intencije ojačati primarnu zdravstvenu zaštitu i organizacijski, infrastrukturno i kadrovski i materijalno-tehnički. Stvarajući nove infrastrukturne pretpostavke, ali isto tako optimalizirajući poslovne procese u zdravstvu, možemo i moramo odgovoriti na nove izazove. Omogućen je pristup e-kartonu liječnicima KBC-a Split, što bi značilo da liječnici mogu na jednostavan, siguran, brz način doći do informacijama o općem zdravstvenom stanju pacijenta, kao što su povijesti bolesti, detektiranje alergija, kronične terapije i ostalih nalaza s CEZIH-a koji su nastali u drugim zdravstvenim ustanovama.